U prethodnim video lekcijama vidjeli smo kako možemo ubaciti sliku u naš slajd. Također smo naučili koje komande je potrebno koristiti da bismo našu sliku formatirali. Međutim, jednom kada ubacimo sliku i apliciramo dizajn slajda, može doći do problema. Naime, ukoliko pogledamo naš slajd, možemo vidjeti da boja slajda je siva, a da boja slike je bijela. Tačnije, naša slika, to jeste kruška, ima bijelu pozadinu. Ova bijela pozadina se ne uklapa sa našim slajdom i na taj način remeti sveukupan dizajn. Iako PowerPoint nije profesionalni program za obradu slike, ipak nam nudi neke mogućnosti da riješimo ovaj problem. Da bismo uklonili pozadinu naše slike i na taj način je uklopili u prezentaciju, odnosno u pozadinu našeg slajda, potrebno je našu sliku selektirati, a zatim aktivirati tab format koji se nalazi u našem ribonu. Na samome vrhu naše trake nalazi se komanda Remove Background, odnosno ukloni pozadinu. Kliknimo na ovu komandu i kao što vidimo, došlo je do promjene u izgledu našeg ribona. Ono što je potrebno uraditi prije svega jeste kliknuti na markere i povećati našu selekciju. Povećajmo selekciju i sa lijeve strane, kao i sa donje strane. Vidimo da je pozadina naše slike sada markirana ljubičastom bojom. Ono što je potrebno uraditi jeste kliknuti na komandu Mark Areas to Remove, odnosno čekiraj opcije koje želimo ukloniti. Jednom kada smo kliknuli, možemo primijetiti da je miš promijenio oblik u olovku. Sve što je potrebno uraditi jeste kliknuti na našu selekciju. Kao što vidimo, pojavljuje se krug sa znakom minus. Iz toga razloga okružimo našu krušku, to jeste sliku. Jednom kada smo izvršili selekciju, potrebno je kliknuti na komandu Delete Mark. Kao što vidimo, sada smo obrisali naše znakove i sve što je potrebno uraditi jeste kliknuti na komandu Keep Changes ili Zadrži promjene. Kao što možemo primijetiti, pozadina sa naše slike je uklonjena. Deselektirajmo i kao što vidimo, slika naše kruške se savršeno uklapa u pozadinu našega slajda.